bio mali, često sam volio ići na selo. Na selu sam imao najbolju drugarcu koja se zvala Nera. Dobro se sjećam kako smo jedan dan trčali po livadi i udisali smo miris friško pokošene trave. Moj babo je išao sve za nama i popravljao one redove kako bi se trava bolje sušila i kako bi sve to bilo dobro. I onda kada junsko sunce tada se približavalo horizontu i na Ner se vidjelo kako je uhvatila jeza, kako je strah. U jednom momentu kada smo sjedli, prišao je njen, odnosno došao je njen babo, izašao iz crvene fiće, deturajući pijan, povukao je za kosu, burnuo i otirao u kuću. Ja tada skroz bezmoćan ostao sam ukopan u mjestu i u glavu su me počele vrti brojne grozne slike od fizičkog nasilja, psihičkog, pa čak i silovanja. Otišao sam do mami koja je pila kafu sa tetkom i ispričao sam joj šta sam vidio. I onaj sljedeći dan pričala sa njenom mamom koja je bila puna plavih modrica. I nasavjetovala je i ona je svoj slučaj prijavila sigurnoj kući. Danas Nera i njena mama živi u Bihaću, Nera je jedna od uspješnijih studentica medicine. Naime, to me podstaklo da se ja već tada, kao jako mali, imao sam tada 6 godina, priključio sam se nevladnom udruženju Kuća svijeta koja se borila za zaštitu djevojčica, žena i omladine. I od tada sam bio volontir da bi danas samo došao na poziciju koordinatora novih lokalnog tima Goražde